17. tjedan idemo u shopping. Dobrodošli na kanal Kripto Tema. Što ćemo kupovati danas vidjet ćemo za par trenutaka. 17. tjedan ulog 1700 i mi smo u epizodi 17. I naravno moram, moram se pohvaliti. Naravno, ko ima volje, ko ima želje, ko ima vremena, novi projekt, novi portal www. Točka, točka svaki dan najnovije vijesti iz kripto svijeta. Bacite oko, vjerujem da ćete uživati u sadržaju. Svaki dan u svako doba dana dodajemo vijesti. Radimo ozbiljno, maksimalno smo u ovome i bit će mi drago ko od vas ima vremena, eto, da bacite oko, da malo zapratite kriptoteme.io. Mi idemo u shopping. Spremio sam se 100 dolarića. Ovu rubriku radimo preko mjenjašnice Bybit. Puna je situacija kada neki projekti koje mi čekamo da eksplodiraju pa da odu na Binance ili na neke velike, najčešće ih se dokopamo tako da ih kupimo puno ranije na mjenjašnicama koje su ih ulistale ranije. Bybit je jedna od takvih mjenjašnica Čak i da nemate u planu ništa kupovati, uvijek je dobro imati spreman nalog. Svakako, da bacite oko na buy bit. u ovom trenutku smo u super poziciji, još tržište nije eksplodiralo, još nije bull krenuo jako gore. Znači, po mojoj matematici, 100 dolara smo u manjku, 100 dolara smo u minusu, što je super. Ponavljam se iz petka u petak, volio bi da ovaj minus puno veći, da cijene još uvijek padaju, da se tržište još uvijek uznemiri, da se dogodi još neka bomba, još neki poremećaj na tržištu, da svi proglase Bitcoin mrtvim, e, kriptovalute mrtvim i tako dalje, pa da, da, kupujemo na popustima, za, zaista, zato jer smo na long term. Međutim, ne ide nas baš ta sreća, tu smo negdje još uvijek plešemo po, po, ovim cijenama, ali dobre, ali dobre, idemo se odmah baciti na kupovinu, bacit ćemo se na spot trading, e, prije toga ću vam samo pokazati šta imamo najviše to vjerojatno i znate. Bitcoin je najveća pozicija u Bitcoinu. <clears throat> Onda imamo Phantom XLM, Algo, ADA, Matic, Ethereum, ICP, LINK, XRP, EGLD, Apecoin, ARB i HBR je ovdje dolje, vi ga ne vidite. Idemo na spot trading, imamo li spremnu stotku, evo 99.71. Dobro je, moja pr prva kupovina danas. Opet ćemo ispoštovati bitcoin onako. Vas pozivam. Ovo je važno ako gledate ovaj video. Napišite mi vaše tri omiljene kriptovalute u komentar dolje. I dajte jedan like i možda izvučemo nekoga, možda netko od vas osvoji ovaj tangem novčanik besplatno na vašu adresu u bilo koji dio svijeta, a mi idemo kupiti pr prva kupovina biti će bitcoin i to za 25 dolara danas, odmah da ga ispoštujemo. Ne znate moju politiku 20% u Bitcoin, međutim odlučio sam malo ipak pojačati poštovanja prema Bitcoinu i poštovanja prema cijeloj kripto zajednici i znate onaj podatak kad bi, kad bi svi ljudi koji posjeduju bilo koju kriptovalutu kupovali za svaki tjedan samo za 20 dolara bitcoina, pokupovali bi sve sa i mi bi sami kreirali jedan ludi kaos i mi bi utjerali Bitcoin u gornje granice. Ali to ljudi ne poštuju i u ovom trenutku imamo 370 milijuna ljudi koji nemaju jedan jedini dolar u Bitcoinu. To je statistički podatak. Mi idemo dalje. Idemo dalje na sljedeću kupovinu. Fantom Super vijesti za Fantom, znači jučer smo ispratili brutalne vijesti, Fantom radi revoluciju, neću vam reći o čemu se radi, imate ovdje gore www.kryptoteme.io, članak je na portalu pa pogledajte o čemu se radi. Ja ću danas ispoštovati Fantom sa 20 dolara kupovinom, znači buy Fantom, 20 dolara lagano Fantom je prošao. Velike stvari se, su se počele događati i na Cardanovom ekosustavu. Brutalne stvari. Imate video. Jučer je Lapetita Ada bila gošća na kanalu. Pričali smo o njezina top 3 projekta na Kardanu. Svakako ako niste pogledajte to gostovanje. I naravno imamo i neke vijesti vezano za kardanove, e, mimove koji nastaju na Kardanu. Znači odjednom su eksplodirali mim projekti na Kardanu. Taj članak vam je na kriptoteme.io tako da to ćete kasnije pročitati. I ja zato danas želim ispoštovati Kardanu ada. Ada Cardano i danas ćemo ispoštovati to uh, sa, sa čak 25 dolara. Znači primjećujete danas Kardano i Bitcoin su mi čak 50% mojih kupovina. Uh, tu kad sam dodao fantom već sam ispunio 70% današnjeg budžeta. Idemo dalje. Moj sljedeći projekt biti će Link, Chainlink znači. Chainlink, volim dodavati u zadnje vrijeme ovaj projekt i tu ćemo, tu ćemo dodati laganih 10 dolara u Chainlink. link. Idemo dalje, još su nam ostale dvije kupovine. Apecoin, tu ćemo staviti 10 dolara, znate sve. Ostala nam je još jedna kupovina, prije te još jedne kupovine, naravno još jedan puta da vas pozovem u komentar, napišite vaše tri omiljene kriptovalute. XLM za ovih preostalih 9.76, ba XLM, sve je prošlo i vidimo se u idućoj epizodi.